Lijep pozdrav, dragi učenici. U današnjoj lekciji govorimo o pisanju glasa č, odnosno glasa ć. U kojim riječima pišemo č, a u kojima ć? Jedan od problema koji učenike najviše muči. Glas č pišemo prema c i k u osnovi riječi. Pogledamo to na sljedećim primjerima. Striče je imenica u vokativu. Glas č nastao je glasovnom promjenom od glasa c u osnovi riječi stric. Zečevi je imenica u nominativu množine. Glas č nastao je glasovnom promjenom od glasa c u osnovi, dakle od imenice zec. Imenice čovječe i ujače, imenice su u vokativu. Obje imaju glas č. Ti glasovi č nastali su od glasova k u osnovi. Čovjek, ujak. Komparativ pridjeva jak glasi jači. Vidimo da imamo glas č. On je nastao od glasa k u osnovi riječi glasovnom promjenom. Glas č nastaje u tvorenicama prema c i k u tvorbenoj osnovi riječi. Pridjev srčani tvorili smo od imenice srce. Glas č glasovnom promjenom nastao od glasa c u osnovi riječi. Pridjev dječji tvorili smo od imenice djeca. Glas č dobili smo od glasa c u osnovi imenice od koje je pridjev nastao. Pridjev aničin također sadržava glas č, nastao od glasa c u osnovi riječi. Daščica je umanjenica imenice daska. Glas č nastao od glasa k u osnovi riječi. Iločanin je naziv za stanovnika grada Iloka. Glas č u ovoj riječi nastao od glasa k iz imenice Ilok. Mračan je pridjev koji je nastao od imenice mrak. Sadrži glas č koji je nastao od glasa k u imenici mrak. Glas č također nalazimo u riječima posuđenima iz stranih jezika. Iz engleskog jezika posudili smo sljedeće riječi. Sandvič, ček. Iz talijanskog jezika čelo, violončelo, kapućino. Iz turskoga jezika čarapa, čaj i čizma. Kada pišemo glas č. Glas č nastaje prema t u osnovi riječi. Pogledajmo primjere. U instrumentalu imenica ženskoga roda. Imenice pamet i mudrost imenice su u ženskom rodu, u nominativu. Njihov instrumental glasi pameću i mudrošću. U instrumentalu imamo glas č, nastao od glasa t u osnovi riječi pamet i mudrost. Glas č nastaje u imenicama koje znače stanovnike, ako je u osnovi bio glas t. Spličanin i Mlječanin nazivi su za stanovnike grada Splita, otoka Mljeta. U objema riječima nalazi se glas č, nastao od glasa t u osnovi. Glas č nalazimo i u zbirnim imenicama. Cvijeće, lišće. Glas č nastao od glasa t u imenici cvijet. Glas č u imenici lišće nastao od glasa t u osnovi list. Pridjevi ljući i žući imaju glas č. Nastao je od glasa t u osnovi. Ljut, žut. Da ponovimo još jednom. Glas č nastaje prema c i k u osnovi, te u riječima koje smo posudili iz stranih jezika. Glas č nastaje prema glasu t u osnovi riječi. Imajući na umu ono što smo naučili u današnjoj lekciji, pokušajte samostalno riješiti sljedeći zadatak.